Vrtić Radost u Jastrebarskom proslavio je 43. rođendan. Mnogi bi rekli da je odgajati one najmlađe najvažniji posao na svijetu. Što kažu oni koji su najveći dio svog života proveli u ovom vrtiću brinući se za djecu, pogledajte u prilogu. Vrtić Radost u Jastrebarskom broji 570 djece u 28 odgojnih skupina. Na 5 lokacija radi 60 odgojitelja i sveukupno 100 zaposlenih. Zlatica u vrtiću radi već 39 godina. Medicinska je sestra po struci, a kao odgajateljica u jaslicama je s djecom u dobi od 1 do 3 godine. Morate imati puno ljubavi prema tom poslu. To, ja velim, nije moja primarno, moja struka, ipak medicina i... Ali tak silom stjecanja okolnosti sam došla tu raditi i tu sam ostala. Mada mi je ono u zakulisju medicina ljubav. Ali ovo, velim, morate dati sve, stvarno morate. Kad dođete, otvorite vrata vrtića, zaboravite na svoj život do tada, na svoje, da li imate kakvih problema, bilo što, da li vas nešto boli, ne. Kad vidite te dječje oči, njihov smijeh, veselje, trče u susret, presretni ste. Evo, kolegica je baš spomenula kako je ona kao medicinska sestra ovdje u vrtiću radi 39 godina. Znači, nekadašnji zakon o društvenoj brizi o djeci predškolske dobi, kako se taj zakon tada zvao, je omogućavao dao je tu mogućnost da do 3 godine u dječjim vrtićima, odnosno sa djecom jasličkog uzrasta, rade medicinske sestre. Kasnom promjenom zakona ti su profili ljudi, na neki način možemo reći, ostali zaštićeni, znači nisu ostali bez posla, oni su i dalje do svoje mirovine mogli nastaviti raditi u dječjem vrtiću, ali po stupanju na snagu novog zakona više se medicinske sestre kao takve nisu mogle zapošljavati u dječjem vrtiću, nego samo rade, dakle, od 1 do škole, odgojitelji predškolske djece. Trenutno su potrebe ovog vrtića veći prostori, kaže ravnateljica. S obzirom na to, grad Jastrebarsko planira gradnju novog objekta. Mi već planiramo izgradnju još jednog vrtića i adaptaciju postojećih, što praktički iziskuje izuzetno velika sredstva. Isto treba napomenuti da iz gradskog proračuna preko 9 milijuna kuna odlazi na sufinanciranje rada vrtića. Evo, moram priznati da se mi kao grad u biti zadnjih nekoliko godina nalazimo u dosta velikom problemu, a to je u biti izgradnja naših vrtičkih zgrada i infrastrukture. Ono što je karakteristično za naš grad, da praktički zadnjih 40 godina se nije ulagalo, odnosno ono što je još gore, nije bilo razvijenog plana razvoja mreže vrtića. Evo, zadnjih 10 godina grad Jastrebarsko intenzivno radi na tome. Mi smo isto tako grad koji je prvi u Zagrebačkoj županiji izgradio i niskoenergetski vrtić u našem Desnicu. Kao što je i ravnateljica napomenula, sa svim tim akcijama pokušavamo slijediti pedagoški standard koji, moram priznati, da se jednim potezom papira promijeni i onda mi morate tu infrastrukturu slijediti. Broj polaznika vrtića u Jastrebarskom je sve veći. Prema projektu će južna zona grada dobiti novi vrtić. U tijeku je rješavanje dokumentacije za zemljište i osiguravanje financijskih sredstava za realizaciju plana.